Održana 25. sjednica Gradskog vijeća grada Omiša. Obilježen Međunarodni dan sjećanja na žrtve Holokausta. Sve je spremno za noć muzeja u Dioklecijanovim podrumima. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Gledate vijesti televizije Jadran. Održana je 25. sjednica Gradskog vijeća grada Omiša. Gradonačelnik Ivo Tomasović ističe kako je sjednica protekla brzo te izdvaja važne točke dnevnog reda. 25. sjednica Gradskog vijeća grada Omiša ovoga puta sastojala se od 7 točaka dnevnog reda. Prva točka dnevnog reda bila je prijedlog za razrješenje i izbor predsjednika mandatnog povjerenstva. Pod brojem 2 raspravljalo se o izvješću mandatnog povjerenstva, redni broj 3 pripao je osvajanju zapisnika o radu 24. sjednice Gradskog vijeća grada Omiša. Vijećnički upiti bili su pod rednim brojem 4, dok je točka dnevnog reda 5 bila prijedlog plana upravljanja pomorskim dobrom na području grada za razdoblje 2024. do 2028. godine. Predzadnja točka bila je prijedlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o načinu pružanja javne usluge sakupljanja komunalnog otpada na području grada Omiša. Prijedlog odluke o donošenju plana djelovanja u području prirodnih nepogoda u 2024. godini pripala je posljednjoj točki 25. sjednice. Nije bilo ni neke veće rasprave, dakle točke koje smo danas donijeli više su se odnosile na usklađivanje sa zakonom, jer smo vezani, dakle, rokovima do kojih moramo usvojiti neke aktivnosti kako bi dalje mogli provoditi aktivnosti na pomorskom dobru. Dakle, jedna od točaka danas bila i usvajanje plana upravljanja na pomorskom dobru, jer to novi zakon i tako i nalaže da to mora biti usvojeno na vijeću u određenom vremenskom periodu, do određenog vremenskog roka. Osim toga, donijeli smo i odluku o planu upravljanja na području gdje su nekakve prirodne nepogode i rizici. Dakle, Omiš je jedno specifično područje koje zahtjeva takav plan, pa smo sukladno tome isto to usvojili na današnjoj sjednici. A jedna od, ajmo reći, malo težih točaka koja se odnosila na koja je bila pripremljena za povećanje cijene otpada, nju smo morali povući iz tehničkih razloga jer se nije uspjelo sastati vijeće, odnosno odbor za komunalna pitanja, jer je jedan od članova vijeća danas nije mogao biti prisutan, pa smo zbog toga tu točku odgodili i pripremit ćemo je za sljedeće vijeće kako bi se kvalitetnije pripremili. Šesta točka dnevnog reda prebačena je za iduću sjednicu. Evo o kojoj će se problematici najviše govoriti. Na sljedećoj sjednici sigurno će biti malo burnije. Moramo raspraviti dakle ovu točku koju smo danas povukli. Dakle, govorimo o povećanju cijene otpada. Evo, ovih dana se u medijima priča dosta o tome. Dakle, nismo mi jedini grad koji smo pogođeni time. Dakle, grad Split je odlučio povećati cijenu odlaganja otpada na odlagalište Karepova za 100%. To je pogodilo sve one gradove i općine koji odlažu na Karepovac, a kojima ne pruža uslugu tvrtka Čistoća. Dakle, ono što je nepravedno je da gradovi i općine kojima uslugu pruža tvrtka Čistoća, oni ne plaćaju ništa za odlaganje na Karepovac, dok ostali gradovi i općine, to su dakle mi kojima uslugu pruža naše komunalno poduzeće Peovica, tu su još općina Šestanovac, općina Zadvar i općina Dugi Rat i isto tako općine Makarskog primora, osim grada Makarske i grad Kaštela. Nama je povećanje 100% najavljeno i već je donesena odluka o tome. Dakle, u sljedeća 2-3 mjeseca će cijena odlaganja otpada na Karepovac nama poskupiti za 100%. To iziskuje dodatna sredstva od prilike skoro pola milijuna eura moramo izdvojiti, odnosno komunalno poduzeće Peovica bi morala izdvojiti pola milijuna eura. Osim toga, novi zakon je o plaćama povećao minimalnu plaću radnicima, dakle djelatnici Peovice su inače djelatnici koji imaju niske plaće, novim zakonom se te plaće moraju povećati i to iziskuje isto tako dodatne troškove,
od nekih 150 tisuća eura. 26. sjednicu Gradskog vijeća Omiša zasigurno će obilježiti veoma važna odluka o načinu pružanja javne usluge sakupljanja komunalnog otpada. U posljednje vrijeme bilo je dosta aktivnosti koje su realizirane i koje su nove u općini Podstrana. Uređeno je dječje igralište, postavljen spomenik prvom hrvatskom predsjedniku Franji Tuđmanu, popis je dug. Tu su radovi i sanacije komunalne infrastrukture, benefiti za školarce. Pojedinosti donosimo u nastavku. U proteklih pola godine općina Podstrana izvela je niz radova na komunalnoj infrastrukturi, te sukladno odluci načelnika Dropulića i ove godine provela natječaj za dodjelu stipendija prema uvjetima kojima se posebno stavio naglasak na deficitarna zanimanja, uz druge natalitetne i demografske projekcije, bolja prava umirovljenika. Jednostavno, uvjeti rada su prenapregnuti. Zato smo i pokrenuli inicijativu još od ranije izgradnje nove osnovne škole na području općine Podstrana. Znači, možemo se nadati i novoj osnovnoj. Tako je, znači, općina Podstrana još prije pokrenula inicijativu izgradnje nove osnovne škole na području Svetoga Martina. Obuhvat tog zemljišta je nekih 9.500 kvadrata, no međutim, evo, u razno raznim dijalozima i pregovorima imamo poteškoće pri rješavanju imovinsko-pravnih odnosa, odnosno vlasnici tih zemljišta nisu baš sretni sa cijenom zemljišta koje je sudski vještak procijenio, a s obzirom da je naše Ministarstvo znanosti i obrazovanja objavilo natječaj koji vrijedi godinu dana, jedan od uvjeta toga natječaja je biti vlasnici zemljišta kao jedinica lokalne samouprave i imati glavni projekt. Promijenili smo lokaciju nove osnovne škole, tako da će se nova osnovna škola sljedeća graditi na području Miljevac. Gledateljima, odnosno mještanima općine Podstrana će biti poznatije, to je ono brdo iznad hotela Lav. Općina Podstrana tu u vlasništvu svojem ima otprilike 24 tisuće kvadrata. 10 tisuća kvadrata bi bio obuhvat nove osnovne škole, a 14 tisuća kvadrata bi bio obuhvat gdje sad upravo projektiramo nogometno igralište sa tribinama. Ta nova osnovna škola koju smo isprojektirali, idejno rješenje, poslali smo prije 10 dana Ministarstvu znanosti i obrazovanja na suglasnost. U tijeku su radovi na sanaciji dijela obalnog pojasa u Svetom Martinu, radnog naziva faza 4 i faza 5. I ono što je čvrsto obećao da će to biti u rekordnom roku izgrađeno i da su novci tu osigurani. Nismo imali puno nekih problema, jer mogu se pohvaliti da općina Podstrana nema nekih značajnijih poteškoća, osim kaže rješavanje imovinsko-pravnih odnosa kod naših nerazvrstanih cesta i ova naša bilanca. Ovo drugo su projekti koji su pokrenuti, koji će se odraditi, neki su već u tijeku i to ono što je u našoj domeni i to ćemo mi odraditi. Tako da uvijek i u svakom pogledu imamo podršku vlade na čelu sa Andrejom Plenkovićem kao njihovih resornih ministarstava, zavisi u kojem dijelu nam kakva pomoć treba, ali ko je za šta zadužen. Općina Podstrana je dobila i niz sadržaja koji su urbani sadržaji koji zapravo na neki način pojednostavljuju i življenje na tom području. Ispostava policije u Podstrani otvorena prošle godine, ured javnog bilježnika, uskoro bi trebao biti i matičar. Tako je, u dogovoru sa policijskom upravom Splitsko-dalmatinske županije na čelu sa načelnikom Slobodanom Marenićom našli smo dogovor i pokrenuli smo inicijativu otvaranje izdvojenog ureda u Podstrani. Uz kratki presjek ističemo kraći pregled izvedenih radova komunalne infrastrukture u razdoblju od početka srpnja do kraja prosinca prošle godine. Dovršeni su radovi na rekonstrukciji javne rasvjete u duljini oko 500 metara i oko 60 metara u Grljevcu. U sklopu izvedenih radova postavljeni su podzemni kablovi, rasvjetni stupovi i ekološke i energetski učinkovite LED svjetiljke. Pri samom kraju su radovi na izgradnji dječjeg igrališta u ulici Gradac u Stražancu. U sklopu radova uređeno dječje igralište za mali nogomet i košarku. Uz igralište je izgrađeni park sa funkcionalnim spravama i klupama za odmor. Prostor je osvjetljen i pokriven video nadzorom. Povodom obilježavanja Međunarodnog dana sjećanja na žrtve holokausta u organizaciji grada Splita, predsjednik gradskog vijeća grada Splita uz župana Bobana i predstavnike židovske općine položili su vijence na židovskom groblju na Lovrincu. 27. siječnja je datum kada je 1945. godine konačno zaustavljen užas koji se događao u koncentracijskom logoru Auschwitz.
vijenac pred spomenikom žrtava fašizma i poginulim borcima Narodno-oslobodilačkog rata židovima na židovskom groblju na Lovrincu, autora Nandora Glida, položili su predsjednik gradskog vijeća grada Splita Željko Domazet u župana Splitsko-dalmatinske županije i židovske općine. Nakon polaganja vijenaca župan se prigodno obratio. Reći ću, kažu da je čovjek najsofisticiranije biće na ovoj zemaljskoj baloti. A je li tome tako? Ako se sjetimo holokausta, ako se sjetimo i danas, 2024. godine, kada je tehnologija u neslućenim razmjerima napredovala, a još uvijek takvih stratišta po diljem svijeta imamo, možda čak više nego u neka druga vremena. Zar ti ljudi koji su stradali po logorima nisu opomena svima nama da ipak nismo tako sofisticirani kao što sebe mislimo, kad smo u stanju ubiti, mučiti, žrtvovati brata čovjeka. Ja se nadam da uistinu će svi stradali i ovdje na ovom groblju i diljem svih stratišta i za vrijeme Drugog svjetskog rata, u konačnici i u Domovinskom ratu i sada svagdje po svijetu jednom biti opomena barem generacijama koje dolaze iza nas, da bi bili zaista najsofisticiranije biće na zemaljskoj kugli, da prije svega moramo voditi računa o bratu čovjeku. U toj nadi još jednom izražavam sućut svima onima koji na ovom groblju počivaju, ali i svima onima koji su osjetili bit mržnje bilo gdje u svijetu i bilo koje doba u svijetu. Potom je predsjednik gradskog vijeća grada Splita uputio snažnu poruku. Pa evo, čuli ste u izjavi, dakle, nikada ne smije zaboraviti zločini, a pogotovo ovi najveći, najmonstruozniji, ne zato da bismo upirali prstom u krivice tadašnje, sadašnjem, već da bi to bila opomena nama sada i svima koji dolaze u budućnosti da se takve stvari ne rade, a nažalost, evo, dok mi ovdje pričamo, vodi se 50-ak ratova i ljudi i dalje, ginu bez ikakvog, ja bih rekao, pravog razloga, samo zato što je neko jači, moćniji, opremljeniji i jednostavno kao da nismo ništa naučili iz te povijesti majke mudrosti. Još jednom dubok naklon svim žrtvama i Drugog svjetskog rata i holokausta, ali i svih drugih ratova. I da nam se to nikad ne ponovi. Inače, židovi svoj dan holokausta, Jom Hašoa, obilježavaju proljeće, ali židovska općina Split svake godine sudjeluje i u polaganju vijenaca na Lovrincu u prvom mjesecu. Predsjednik Republike Zoran Milanović posjetio je Veterinarski fakultet u Zagrebu, a bila je to prilika da se osvrne i na aktualne političke teme. Prilog donosi kolegica Mija Krasić. Predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović danas je posjetio Veterinarski fakultet Sveučilišta u Zagrebu povodom obilježavanja Međunarodnog dana obrazovanja. Predsjednik je najprije obišao gotovo cijeli fakultetski kompleks, što je potrajalo oko 2 sata, a potom su slijedili sastanci te konferencija za medije na kojoj su predsjednik dotaknuo aktualnih tema. A u fokusu su bile 2 teme, koeficijenti za državne i javne službe koji su jučer predstavljeni na vladi, te izbor kandidata za šefa DORH-a, odnosno kandidata kojeg je vlada jednoglasno predložila, Ivana Turudića. Dok je premijer Andrej Plenković rekao kako je Turudićeva kandidatura bila najbolja od svih predloženih, ističući njegovo bogato iskustvo u pravosuđu, predsjednik je još u jučerašnjem priopćenju izrazio neslaganje sa ovim izborom, izjavivši kako predloženi kandidat nije politički neovisan, a u sličnom tonu se obratio i na današnjoj konferenciji za medije. Prokomentirao je još i nedavni posjet premijera Andreja Plenkovića Bosni i Hercegovini, a najzanimljivije predsjednikove izjave poslušajmo u nastavku priloga. Znate, kad se svima obećaje sve, u periodu u kojem je vrlo lako voditi vlast i financije, za razliku od perioda koji ja pamtim, koji je bio najgori nakon rata, u ratu je par godina bilo lošije, obećavati, prividno davati svakome sve, rezultira upravo ovakvom disharmonijom i neradom. Trebaju li suci dobiti više, treba li općinski sudac imati veću plaću od sveučilišnog profesora ili istu, ne znam. To su stvari za ozbiljan razgovor, ali za razgovor. Ali Plenković nije navikao razgovarati. On nameće, prijeti i kupuje.
Istovremeno je pojavljio se taj nesretni Turudić, dakle od svih sudaca najmanje određen po svim kriterijima, prije svega političkog morala, neovisnosti, da bude na tom mjestu. Baš njega, baš se na njemu inzistira. On u stvari parrot, dakle on kao papagaj ponavlja sve one elemente obrazloženja tog zločudnog zakona AP, upravo ono što Plenković želi čuti na svakom saslušanju, dakle ko se s time punim srcem, kome sve alveole rade? Turudiću. On bi to sve lijepo zabranio, on bi ponovno učinio postupak tajnim, on bi onemogućio da se u javnosti, u medijima, bilo kojima, danas jedni, sutra drugi, sazna da su bliski Plenkovićevi suradnici iz mjera tajnog praćenja, legalnih mjera tajnog praćenja. To su u stvari barabe i lopovi. To se ne smije znati. I to je, dakle, racional i meta cijele te priče i cijelog tog napora. Zato je on bio u Sarajevu. Da bude važan. I da par lekcija da Srbima i Hrvatima i Bošnjacima kao kolonijalnom sitnežu. I onda Plenković naravno želi biti u foto okviru s tim ljudima. Ali šta radi? Za razliku od mene, koji sam rekao dok je Komšić predsjedavajući predsjedništvo Bosne i Hercegovine, ja službeno u Sarajevo ići neću. Kad on to prestane biti, kad dođe Denis Bećirović, kojeg priznajem u potpunosti, naći ću načina da odem tamo, a da Komšića ne bude nigdje. To je legitimno i ostvarivo. Ako to druga strana bude htjela. Plenković, znajući da mu je domaćin Komšić, najavljuje odlazak samo da bi izveo scenu u kojoj se nije pojavio na kraju na tom sastanku, pa došao si Komšiću bogati. Pa ja to Komšića srećem po svijetu. Pa ne mogu svaki put ustajati i reći maknite ga, izbacite ga van. Ali kad ja negdje idem, ja biram gdje ću otići. A dodajmo još da čak ni konferencija za medije predsjednika Republike nije mogla proći bez teme koju svi mediji komentiraju ovih dana. A to je presuda o djetetu jedne od naših najpopularnijih estradnih zvijezda. Tako da suci moraju shvatiti isto tako da su dio sustava, da dijele sudbinu zemlje, da moraju suditi brže i učinkovitije, a ne da se u postupku zaštite interesa maloljetnika i odluke hoće li pripast ocu ili materi, to vucara 9 godina, kao u ovom zadnjem primjeru poznate pjevačice estradne zvijezde, 9 godina to traje. Taj dječak je već vjerojatno sjede dobio. Kakav je to sustav? U nastavku ostajemo i dalje u spomenutoj turbulentnoj temi odluci Vrhovnog suda, kojom je Severina izgubila skrbništvo nad sinom. Pitali smo Splićane što misle o cijeloj situaciji, a evo što su nam rekli. Severina, Bog ti da zdravlje, ja sam na tvojoj strani, ali on je otac. Šta si radila sa takvim bolesnim čovjekom? Imala si ti novaca, šta će ti? Koji ti je triba, koji ti je vrag triba to? To ti nije tribalo. I sad si dobila ovo što si dobila. Ja jesam na majčinoj strani uvijek treba biti. I ona je požrtvovana i sve, ali meni je žao i on je otac, treba i njemu i njoj, a sad nek se bore. Jer ona je od milion drugih žena u Hrvatskoj, pa neka se komentira ko što će. Nije, nego ima pravo Servina, dobi dite, nemoj me zajebati. Ali ga je neko, pa nije ga niko ukraja koliko ja znam. Bilo jedno vrijeme kod nje, a sad je kod njega i šta? Idemo dalje. High life. Mislim da je užas jedan. Kako mogu oduzeti majke dite? A ona ima i dicu i ženu drugu. Trebalo bi je vratiti. Pa neka bude zajedničko. Ali mora i ona imati pravo. Pa šta ja znam, tu je puno ovi nepoznanica. Obavezno. Majci, uvijek dijete pripada majci. Majka ga je rodila i pripada majci. Tako je, previše. Da nije ime Severina, to bi se riješilo i dite bi bilo kod matere i to bi je to bilo. Trebalo bi je vrati dite nazad. Da, sigurno, a ne on, ne znam, ne mogu ja to sad tu odlučivati, oni to dvoje najbolje znadu. Ovogodišnja Noć muzeja obuhvaća program u Dioklecijanovim podrumima. Priča koja se provlači već protekli par mjeseci o štandovima i umjetnicima koji su donedavno bili u Dioklecijanovim podrumima, svima nam je poznata. Povodom programa Muzeja grada Splita oglasio se i umjetnik. Muzej grada Splita za program Noć muzeja najavio je svjetlosnu projekciju s glazbu u prostoru centralnog hodnika podruma Dioklecijanove palače. Nastavno na taj program oglasio se i jedan od umjetnika koji je donedavno imao štand u podrumima. Ma odlično da se održavaju programi, samo je u kontradikciji sa svime što je gradska vlast i Muzej grada rekla.
To je da nije sigurno, da vladaju poplave, da je potpuno ugroza, i vidimo i po tome da se radi o samo bacanju pijeska u oči i stvaranju neke kaotične situacije. Znači, konstantno se zapravo u zadnjih dana vrši teror i zadnjih mjeseci se vrši teror nad nama da napustimo sami prostor jer vlast ne radi po zakonu sve to što radi. Znači, za bilo kakvu promjenu u ovom zaštićenom području, kulturnoj baštini, mora postojati konzervatorski elaborat na temelju kojega se to mijenja. Sve suprotno tome je kazneno djelo i kršenje tog statusa čak i u odnosu na UNESCO, i možemo čak izgubiti zaštitu UNESCO-a. Jeste li vi dobili ikakve dokumente u ovom sad proteklom periodu koje vam potvrđuju sve te njihove odluke? Ma ne postoje, problem je taj što zapravo po više stavki jednostavno ne postoje nikakve potvrde, nikakvi dokumenti koji bi bili relevantni. Znači, samo je doneseno na gradskom vijeću nešto o čemu gradsko vijeće ne može odlučivati, nego konzervatori moraju donijeti promjenu namjene. Ili pak gradsko vijeće mora promijeniti komunalni red. Evo, vidjeli smo, poslali ste priopćenje i poruke sa dogradonačelnikom Bojanom Ivoševićem, čak iz 2022. godine. O čemu je tu točno riječ? Ma da, oni su u čitavom nizu tih argumenata zašto nas miču rekli da se tu prodaje smeće, kić, ovo ono. Međutim, ja sam eto i priložio te poruke di još prije godinu i po i više, i prije toga sam mu govorio da se dogovorimo, da se povisi standard ovdje, da se to bolje napravi. On je rekao da, slažem se, mora biti umjetnost i to. Međutim, poslije su iskoristili taj argument da bi nas izbacili i da bi, kao što sve upućuje na to, da bi zatvorili ovaj prolaz i naplaćivali ulaznice i prodavali svoje suvenire od Muzeja grada. I to je cijela priča. Znači, miču nas da bi zarađivali na svojim stvarima, uništavaju tu 60-ak obitelji, naravno, i sve na kraju zbog novca, mislim, i još protuzakonito. Isključivanjem javne rasvjete i skidanjem vrata, zakupci tvrde kako nisu imali drugog izbora već napustiti podrume. Međutim, u tom procesu navode kako je mnogo toga ukradeno, a neki su pak dobili i kazne. Pa ništa, mislim, grad koristi razna sredstva da nas natjera da izađemo, da maknemo stvari, jer oni nemaju to uporište. I onda, između ostalog, su i prvo bile manje kazne, dijelili ljudima oko 600 eura, pa su ugasili rasvjetu, sad djelomično radi, makli su ova vrata koja se samo u tom kasno u noć zatvaraju. I uslijed toga smo, ovdje pola štandova je bilo opljačkano na ovaj ili onaj način, ukradeni su ovdje laptopi, neki ovima su neke srebro ukrali, tako da jednostavno teror jedan vrhunski se vrši nad nama. I sad je zadnje da je ova samohrana majka jedna tu dobila 2000 eura kaznu, ali mi računamo da te kazne nisu značajne jer je zakon na našoj strani i jednostavno oni su tu u krivu. Umjetnici će za svoju pravdu ipak morati sačekati sudsko rješenje. Standardno petkom obišli smo splitski pazar. U nastavku donosimo ponude i cijene. A evo, možemo li cijene, evo vidimo mrkva domaća, cikla. Domaća mrkva 3 eure, cikla 3 eure, kupus domaći 2 eura. Salata vam je 3 eura, peršin 50 centi. Šta mi najviše kupuju, je li ima prometa? Slabo. Slabo? Slabo prometa ima, nema prometa, nema kupaca puno. Kako ko, neko u dućanima, neko nije. A dobro, što su danas najviše uzeli? Najviše danas malo mrkve i malo ovizi limuna i naranče. Eto to. Ali ne znam, ali ovdje niko ne dolazi. Nema parkiralište, čovjek ne mere di doći tu s autom. U centru grada nema nikoga, to su sve apartmani, hosteli, kockarnice, sve, nema žive duše tamo.
A ovi svi će prije uzeti tamo u centru, u garažu, ima parkira, popiješ ti mlada kavu. Nijedan mladi ovdje ne uzima, još ako ima koji stari nije umra, doće ovdje na pazar ovdje. Evo, sad ste rekli. Prva nećete doći na pazar, nego iđete u City, iđete u Mola, idete, jer ćete popiti kavu tamo, svi doći sa auto, neki snete, ne pušaj mura. A koliko vam stranci tijekom turističke sezone ovdje kupuju? Pa kupuju oni pomu, oni ne kupuju puno, ali kupuju. Evo sad ne znam di su nestali, do ima jedan mjesec dana su bili Ukrajinci. Najviše su nam oni trošili oda po pazaru, kupovali. Poslije Ukrajinaca nema niko. Sad di su oni završili, ja ne znam, ili su se vratili doma ili šta je. Hvala vam puno. Ja. Znači je... Imamo zimsku salatu, karotu, kupus, luk, kupuju, pomalo, ne kupuju puno. Cijene? Cijene, pa onako srednje, osrednje. Osrednje, evo koliko nam je zimska salata, mrkva? Zimska salata, 2,5. Mrkva je? Dva kupus, evo jedan. A što na najviše, evo, što su danas najviše kupili? Pa najviše luka. Luka je se onda sprema neki točin, kupuju luk? Neko sadi, neko za ručkove i tako. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u vijestima. Gledamo se u ponedjeljak, a do tada lijep pozdrav do gledanja i znaćemo kako je Hajduk prošao u prvoj utakmici nastavka sezona. Do tada lijep pozdrav i do gledanja. Vrijeme danas. Pretežno, a u zaleđu djelomice sunčano. Vjetar uglavnom slab, prolazno umjeren sjeverozapadni, najviša dnevna temperatura između 12 i 16. Tijekom dana izmjerene su najviše temperature zraka. Split 14, Kaštela 16, Makarska 15, Metković 13, Imotski 12, Omiš 15, Hvar 14, Supetar 14, Vis 13, Trogir 16, Sinj 14, Vrgorac 14, Zagreb 12. Vrijeme sutra. Pred nama je subota za uživanje, pratit će nas sunčano vrijeme. Zapuhati će umjerena do jaka, ponobiokovena udare olujna bura. Najniža temperatura od 5 do 9, najviša dnevna uglavnom od 12 do 16. Prognoza za sljedeće 3 dana. Obilje sunca i blago povišenje zimskih temperatura, stoga planirajte aktivnosti na otvorenom toku vikenda. Očekivane temperature zraka. U subotu jutarnja 6, dnevna 15, u nedjelju jutarnja 3, dnevna 13, dok će u ponedjeljak jutarnja biti 1, dnevna 13 stupnjeva. Prognoza za sljedećih 1 dana. U novi radni tjedan ući ćemo i ostati u istom tonu do kraja tjedna, a to je sunčano vrijeme. Temperature neće prelaziti očekivanih 15 stupnjeva. '24. siječnja nastupala su djeca iz osnovne škole Filipa Lukasa iz Kaštel Starog i osnovne škole Bijači iz Kaštel Novog u Zagrebu na školskom državnom natjecanju u džudu. Iz osnovne škole profesora Filipa Lukasa, dječaci i djevojčice su nažalost ostali bez plasmana. Također, dječaci koji su predstavljali osnovnu školu Bijači nisu uspjeli osvojiti medalje. Svakako, djeca i profesori su uživali u ovom sportskom izazovu te će imati lijepe uspomene za budućnost.